dragi gledatelji, vi ste u Zin magazin, a danas pjevamo za Vukovar i Škabrnju. Sljedeća pjesma nije domoljubna, no Klapa Sveti Jure Hrvatske ratne mornarice svaki puta kad je u Vukovaru redovito je uvrsti na repertoar. Riječ je o pjesmi Otišao je otac moj polako. Pa evo kako se dogodilo to prvi puta i ljudi zapravo tu pjesmu doživljavaju na jedan potpuno drugačiji način. Pa evo, ta pjesma je zapravo odabir Klape Hrvatske ratne mornarice Sveti Jure jednako kao i pjesma Vukovar. I prvo naše izvođenje je zaista pokazalo da smo u pravu. Ljudi su to jako dobro primili, iznimno dobro. Posebno ovu pjesmu Otišao je otac moj polako. Nju smo izveli prošlu godinu prvi puta ispred Vukovarske bolnice. To je zaista bilo emotivno. U trenutku izvedbe brojni ljudi su zapravo i zaplakali i oživjeli su uspomene na te očeve, na te sinove, tu braću koja su zapravo evo, odvedena iz te bolnice i nažalost pogubljena na Ovčari. Desi li se vama nekad da pustite suzu u tako emotivnim trenucima? Pa sasvim sigurno, evo, to su situacije u kojima je vrlo teško pjevati i sve nas zaista ponesu emocije, jer čovjek tek kad proživi, onda onako duboko u sebi može donijeti pjesmu i ako u nešto ne vjerujete i ako nešto ne osjećate, to ne možete ni prenijeti ljudima. Evo, tako da je sasvim sigurno i u ovoj pjesmi ta emocija je ključna da bi ona evo, u ovom novom ruhu bila ovako rado primljena i rado slušana kod slušatelja i gledatelja. Onda nam to prenesete danas, može? Sa zadovoljstvom. Izvolite. Hvala lijepo. Još i danas me na njeg sjeti, stari šešir visi pokraj vrata, i što mati znala mi je reći, Bog je dao srce mu vozata. Još i danas čujem one riječi, samo dobre Bog na kraju čeka. Zato, sine, od svih mojih riječi, nek u srcu ostane bar neka. Otišao je otac moj polako, otišao je stazom što vijuga, pratile ga neke stare pjesme, sve do rijeke kojom teče tuga. Otišao je pjegli kad se bude, kao da u šetnju neku kreće. Otišao je s mirisima jutra, da li je znao da se vratit neće. Otišao je s mirisima jutra, da li je znao da se vratit neće. Otišao je s mirisima
весима ютра.